Dobro večer, dragi gledatelji. Najavljujem prvu promociju 100 ruža za Vesnu Parun. Nedavno je bila promocija u Vodicama gdje su nastupile Vesna Štulić i Mirjana Zeman i predstavila je ovu lijepu knjigu, a večeras smo svi na okupu i zajedno ćemo predstaviti naš prelijepi uradak za koji smo se potrudili napisati 100 pjesama. Vesna Štulić, molim te da nastaviš. Dobro večer svima. Evo, drago mi da smo se napokon okupile svo četvoro, naš četvoro divnih autora. Knjiga je tu, 100 ruža za Vesnu Parun. To je 100 pjesničkih ruža, rekla bi, u buketu jedne knjige pod nazivom 100 ruža za Vesnu Parun. Dakle, što reći, neki nas smo 19. ovoga mjeseca imali smo u Gradskoj knjižnici Vodice promociju ove naše zbirke. Nažalost, eto, niste, Sanjela i ti Zora, niste mogli prisustvovati se daleko, ali ja i Mirjana smo to odradile umjesto vas. I bilo nam je divno, bila je divna publika. Zahvaljujemo se ovim putem ravnateljici Gradske knjižnice koja nas je ugostila. Usput, to su dani knjige bili. Predstavili smo dvije knjige, dakle ovu knjigu i moju knjigu Maslinu na nedorečenu. Ugostili smo, došle su nam zapravo Vodičke perlice koje svojim glazbenim dijelom obogatile tu večer. I čovjek, Damir, čovjek na gitari koji je predivno pratio naše stihove. Eto, što reći, puno, izašli smo puni emocija, kako mi, tako i naši gosti koji su došli nas gledati. Ti si, Vesna, nešto pripremila za pročitati? Pa evo, ono kako smo govorili, kako su nastale, kako smo zapravo došli do realizacije ove knjige. U početku smo to bile nas dvije, kasnije su nas se pridružili drugi članovi i na kraju smo ipak ostali samo nas četvero. Dakle, Mirjana Zemanova, Sanjela Matković, Zoran Sova i ja Vesna Štulić. Ideja je bila tako da nekako Vesnu Parun stavimo u neko svoje viđenje. Tako sam ja stavila Vesnu Parun negdje u zlarinski dio, negdje onako mladu više, djevojačku zapravo dob. I pritom sam zapisala jedan zapis koji će biti u mojoj sljedećoj zbirci poezije 16. meridijan, s obzirom da ova zbirka 100 ruža za Vesnu Parun ima svoj nastavak. Dakle, zapisala sam o njoj. Čekala sam osluškujući njen korak među crnim maslinom, tamo gdje su čovjek i maslina rod. Prizivala sam je, pojavila se iz budućnosti, iz južnog kvadranta, odakle s toplim vitrima, pečetom kao lastavica obznani proliče u hrvatskoj poetici. A onda se digao vitar poviš rta maslinova, zaburtižalo je vrime, kašvere na leroju, prepleli se naši konopi na sri kulfe Tlarinskog mora. Divno. Prekrasno. Mirjana, mislim da se tvoja televizija malo čuje, pa ako možeš... E, zoki. Stiše, telka se čuje. Jer smeta ton. Dobro, vas dvije ste uživale u poeziji i Vodicama. Ja i Zoran nismo mogli nazočiti. Evo, prepuštam Zoranu riječ. Zorane, što je za tebe ova zbirka? Ova zbirka je nešto izuzetno vrijedno i drago mi da smo je posvetili našoj najvećoj hrvatskoj pjesnikinji, jer malo je žena u hrvatskoj književnosti, tako da Vesna zaslužuje svaku pažnju. I eto, drago mi je da sam jedini muškarac ovdje koji je napisao pjesmu za Vesnu. Nalazim se u najljepšem pjesničkom društvu i osobno sam ponosan na svoj rad i na rad svih vas da smo to radili. Smatram da je to kvalitetna knjiga i da će to ostati zapisano za duže vrijeme. Evo, ja moram reći nešto i vama i gledateljima.
Ja sam napravila verziju za BiH, znači samo sa drugačije korice. Isto je crno sa crvenim, samo je druga verzija ruže. Tako da se može razlikovati knjiga kad budemo promovirali u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, da se može razlikovati knjiga, a ista je knjiga. Znači, slične su korice, ali nisu iste. Ja mislim da bi knjigu trebalo kasnije možda promovirati u susjednim državama, ne samo u Bosni i Hercegovini, jer Vesna je imala utjecaj, recimo živjela i u Bugarskoj. Tako možda prevest kasnije na bugarski jezik, na engleski, italijanski. A Zorane, meni sviđa tvoj entuzijazam vezano za knjigu, jer stvarno knjiga je tek počela svoj put i svoj život, krenula iz Vodica, a gdje će završiti, to samo dragi Bog zna. Znači, i u Americi, nadam se. Možda će se prevesti na sve jezike, jeli? Jeste, moramo to njoj Mi ćemo se potruditi. Potrudit ćemo se. Hvala ti, Zorane. Mirjana, ti si bila isto u Vodicama. Kakvi su tvoje impresije i dojmovi? Jako sam sretna, počašćena i ponosna. Stvarno je bilo predivno. Mnogi važni ljudi su nam došli slušati nas, pogledati. I jako sam zahvalna što je i gradonačelnik bio tamo i čovjek sa Radio Ritma, Antonio Učić također, koji Vesnu Parun jako voli i često čita i njezinu poeziju, isto tako i Vesnu Štulić često promovira, jer ona stvarno prekrasno piše vezano uz masline, uz more, ima isto ljubav kao i Vesna Parun. Tako da je to bilo je jako lijepo. Ja sam čitala dvije pjesme tvoje, Sanjela. Hvala ti. Dvije ili tri moje. Vesna je čitala svoje i Zoranove. Tako da je, ljudi su baš ono osjetili tu našu različitost, a opet svaki autor ih je oduševio. To što se čitalo na njihovim licima, to oduševljenje. Kako se neki puta u malo riječi može puno reći. I osjetio se taj duh te ljubavi spram Vesne Parun i kroz nju kako smo na svatko na svoj način izrekli svoje emocije koje su se prelijevale na sve ljude tamo prisutne. Da, knjiga je baš specifična zbog toga što smo nas četvero različiti skroz pjesnika, posve različiti, na različit način pisali o istome. Da, ali je najljepše od svega toga kad se čita knjiga od početka do kraja, sve se tako lijepo pretače jedno u drugo i tako čovjek se sve više puni sa tim emocijama i dobiva slike kad čita svu tu poeziju. Tako da mislim da je to pun pogodak i da je knjiga jako vrijedna. Ja sam isto jako pozitivno orijentirana i imam čak jedno mišljenje da bi to bilo jako dobro za obrazovne ustanove, da se malo i tamo promovira. Ja ću poslati jedan primjerak svoje knjige u svoju školu, Gornjogradsku gimnaziju, knjižnicu i razgovarat ću sa voditeljicom knjižnice i tako. Mislim da je to lijepo. A sad s povodom smrti Vesne Parun, isto je jako lijepo da mi imamo ovu emisiju čitamo te. Da, sutra je taj datum i na radiju je bilo, na Radio Sljemenu jučer. Sam slušala isto, mnogi ljudi poznati čitali su njenu poeziju. Josipa Lisac je pjevala jednu pjesmu, njezinu, isto uglazbljenu. Mislim da je lijepo sjećati se naše pjesnikinje i naročito sa tako kvalitetnim stvarima kao što je ova naša knjiga. Jesam subjektivna, ali vi, vas troje autora, ste realna. Baš sam realna, da. Mislim da će se svima dopasti. Sam ju treba afirmirati, evo, promovirati. Mi smo,
Mi ćemo planove vezane za knjigu dogovoriti privatno, pa će javnost biti upoznata. Sad bi krenuli sa čitanjem pjesama. Zorane, imaš i ti svoje pjesme? Imam, naravno. Ja ću zamoliti Zorana da pronađe svoje pjesme i da čita tri pjesme, tri Mirjana, tri Vesna, a u međuvremenu ću ja naći svoje pjesme. Ili ja mogu čitat? Možeš. Broj zvijezda u očima. Otvori školjku zna kristalnog mora i iz nje izvuci plemenite riječi, pa ih prospi kao rodnu kišu preko gradova što zagađeni jedva dišu. Ne gubi nadu zbog nečijeg odlaska, istina će procvjetati smjelo, hrabro popij gorčinu suza i pokloni zvijezdama svoje djelo. I raspi stihove kroz vrijeme, godinu golu izgrizi zubima, ti znaš da se ljubav mjeri brojem zvijezda u našim očima. Lijepo. Prvo, ogrnuta riječima poezije. Ogrnuta riječima poezije, spustila se niz tobogan života, tražeći cvijeće usamljeno na livadama kopriva. Bosih nogu gazila se trnje kao da hodaš po nježnoj travi, tražeći prvu rosu na razmeđi sna, bez straha od pogrešnih koraka. Iako ostavljena na oštrim hridinama, nedohvatnih otoka zaborava, ti si znala da samo cvijet ljubavi otvara vrata raja. I jedna pjesma direktna, ona Vesni Paron, ona imala jednu divnu pjesmu, sve su tuge iste, sve su zanosi isti, pa sam ja napisao, svi su zanosi isti. Otkinula se samoću kao list, ubrani s mog stabla života i plašljive sjene mog kolebanja radosnim svjetlom ugasila. Mi možemo skupa letjeti, iako nam krila ne rastu istom brzinom, uvjerila si me osmijehom u očima i rukom što dohvata kraj svemira. Dok svako jutro novu travku budi, predaju nikad život ne krasi, močvani dani napustiše moje grudi, ja shvatih, bez ljubavi mi smo samo siromasi. Ti i ja dva cvijeta nedohvatna, čistoću srca pokloniš mu zvijezdama, obećah, dok se vrtila naša usamljena planeta, voljet ću te do kraja svijeta. Hvala. Super. Evo, imamo još ograničeno minuta, pa bi zamolila kolegice po dvije pjesme, a ja ću za kraj samo jednu pročitati. Maslina i ja. U kodu masline su sve moje emocije. Misli sam utkala u koru. Gledam listove i slušam poruke njezine krošnje. U maslini sam sva, kraj nje sam se rodila. Korenje njezino zipkom sam zvala. Ona spokojno stoji, vjetar joj šapuće ime tvoje. Isprepliću se grane naših emocija. Zagrljaje sunca, kroz njih upijam, da je šaljem dalje, srećom rastem. Uz miris mora, solju blagoslovljena. Za zovom srca u svijet krenula, ostajući vjerna svome osjećaju. U mislima na nju do groba povezana. Lijepo. Ljubavnom vodom ispirem tijelo, da se vratim sebi smjelo, nakon što izvučem nož zaborava iz sive kore mozga. Da se pomladim za 10 godina kad smo ljubovali još tada, ili da se za 100 godina vratim u ovo sada. Jer ništa ne ostaje isto, a umiranju novo se rađa. Samo u stihu ovom kroz pjesmu ljubavi se vraćam. Povratak ljubavi. Vesna? Hvala. Zlatarica. Grozdovi slamnuto žute zlatarice stisnuti u malenoj košari. Rujan je. Bremenitom sumnjom opipavaš to nježno vrijeme sazrelo u bobulji naših vinograda. Prstima čupkaš, puckaš zrno, ne tražeći
da utažiš žest sokom što se već pretvorio u riječ. Jer strelci davno jekuti zatomili, kišu zaustavili, boče tvoje ranili. Tek miris fosfora ostao je iz djetinjstva, umorni vrtlozi zaspali na šumskom putu. Među pripitomljenim zvijerima, tek svečeri snom uplovljavaš u molu, vreli zvuk i plodno uzbuđenje, dok znatiželja tvoja opezri kao zlatarica u rujnu. Divno. Žena od soli. Usred mrkle noći rodiše mati zemlja vidovito stablo, na kojeg žena ptica sna uporno slijetaše da bi sebe ovu zemaljsku dovršila, jer ona je bila stvorena za nešto drugo. Ali stablo trna ne imaše, niti žena ptica sna glasa pustiše. Tek u neko plaho doba, dvije se tužna ribe u oči žene ptice nastaniše, kada će snovi daleko odjezdiše, sputane obilje mjesine dubine, vlatio je kose posudiše, u hod zvijezda utkaše, sebi mrežu ispletoše, ne bi li glas anđelski uhvatile. Od tada u grlu njeznu grgolji more u kom raste rt školjka, s kojoj odletješe nekud ona njezina ptica, pa se danju zatvara, a noću otvara i svoj biser pokazuje tek rijetkima, spužvama i crvanim koraljima. Žena je to od soli. Evo jedna moja pjesma, ljubav. Oči da ti gledam, samo to i preživjet ću, jer u njima su sve relikvije mojih ganuća. Sva godišnja doba, sjedišta zagrebačkih tramvaja, ljudske prženih badema, godine što na jutra mirišu. Moja je vječno zaspala na rubovima oka tvoj. Ja sam pisala u prvom licu, dakle kao Vesna, a vi ste svi pisali u drugom licu i to je najzanimljiviji dio priče što smo svi pisali na svoj način, a napravili smo jedinstvenu zbirku koja je jedna cjelina. Evo ja se zahvaljujem Zoranu Sovi, Vesni Štulić, Mirjani Zema Novoj i evo mojoj malenkosti što je mogla sudjelovati u tom projektu, jer ovo je, kažem, tek početak ove knjige. Ova knjiga će utrti svoj put. Zato što smo je s ljubavlju napisali, s ljubavlju posvetili Vesni Parun. Evo još vi po rečenicu za kraj emisije i završavamo promociju. Pa eto, ja mogu reći da stvarno, kako sam rekla na promociji, nas četiri autora, svaki smo različiti po svom izričaju, na četiri strane svijeta, razbacani, tako reći, ali smo se našli u jednoj točci. U jednom točci, jednoj točci meridijana, 16. onog meridijana o kojem Vesna uvijek progovara. I, a to je zapravo ljubav. I ljubav je sve u životu. A ovom zbirkom pokazali smo ljubav prema Vesni, prema njenom dijelu i hvala joj iz nekih drugih gora dimenzija što nam je dozvolila da, ovo, da ova knjiga ugleda svjetlo dana. I naravno, još jednom hvala gradu Vodice i gradonačelniku na pomoć. Eto. I hvala vama, dragi kolege. Naravno. Bilo nam je zadovoljstvo i hvala što sam dio tog projekta. Ušla sam kao u igru, kroz igru, a kad se čovjek igra, onda iz toga izađe i prekrasan uspjeh, jer je s lakoćom se sve dešava i kotrlja dalje. Sretno nam svima. Hvala ti, Zorane. Imaš završnu riječ. Pa samo bih rekao da nas čeka težak rad, da ovoj knjizi damo jedan visoki životni put, a ja sam spreman, kao nadam se i vas tri lijepe dame, jer Vesna Parun zaslužuje naš sve što možemo dati od nas. Da, jer je ona sve dala poeziju.
Evo, jedna minuta je preostala. Ja ću vam se još jedan put zahvaliti evo svima nama zajedno što smo napravili jednu ovakvu lijepu priču koja, ponavljam, tek počinje i koja će do naše turneje koja slijedi, ako Bog da, dogodine, imati još nekih novih cvjetova, još nekih novih plodova. Svima srdačan pozdrav. Pozdrav. Hvala također.